se na 75. izložbi HDU Rijeka i ovo je tradicionalna izložba koja se događa u mjesecu prosincu, a time pružamo mogućnost svim našim članovima da izlažu skupa na ovom zajedničkom projektu. Ove godine za izložbu se prijavilo 59 umjetnika i njihovi radovi su raspoređeni u prostor. Svaki umjetnik potpisuje svoj rad i uklopili su se u zajedničkom konceptu. Ove godine ponovo smo se vratili dodjeli nagrada na našoj godišnjoj izložbi. To je godišnja nagrada HDU Rijeka koju dodjeljuje predsjednik HDU Rijeka Damir Šegota, znači i predsjednica umjetničkog savjeta udruge Silvija Đulonga, kao i Istok Žorž, nagrađeni autor na izložbi malog formata. Ove godine nagradu je dobila Dajana Radoš za svoju grafiku, a pored nje pohvaljeni su još neki autori zbog iznimne kvalitete njihovih radova. To su Šimoković Alen, Matko Kezele i Barbara Cetina. Pored nagrade koje dodjeljuje naše udruženje, ove godine novina je i nagrada HKD-a, u čije ime umjetnički savjet galerije Kortil u sastavu od Ivane Lucić, Sonje Šveć-Španjol i njihove voditeljice Jolande Todorović je dodijelio također nagradu. Ta nagrada je zajednička, a dobivaju je Melita Sorola i Sanja Ipčić-Randić. Nagrada se sastoji od njihove zajedničke izložbe u galeriji Kortilu 2022. godine. Ja sam Matko Kezele, od 2019. godine sam član HDLU Rijeka i od tada svake godine sudjelujem na godišnjoj izložbi članova. Ove godine se predstavljam sa mojim autoportretom, to je prvi moj autoportret i izrađen je u jednoj kombiniranoj tehnici, recimo prvenstveno to mozaik, ali je interaktivan, mobilan rad. Znači, radi se o ovim trakama koje su, se mogu pokretati. U stvari, taj portret funkcionira na način da što ga se dalje, što već u daljenosti ga se gleda, to se on bolje i jasnije prepoznaje. Ja sam Melita Sorola Staničić i članica sam HDLU-a od 94. godine. Često, možda ne baš uvijek, ali često izlažem na godišnjim izložbama koje na neki način mogu biti izazovne jer javi se jako puno ljudi i u biti je teško postaviti dobru izložbu od svih tih radova i baš sam zadovoljna ove godine kako je postavljena. Evo, ove godine sam posebno zadovoljna jer sam dobila nagradu, jednu od nagrada na ovoj godišnjoj izložbi, a to je nagrada od Galerije Kortil. Nagrada koju sam dobila od Galerije Kortil dijelim sa umjetnicom Sanjom Ipšić-Randić i nagrada se sastoji u zajedničkoj izložbi u Galeriji Kortil.